U današnjoj aktivnosti istraživat ćemo Polaroid fotoaparat, njegovu namjenu i kako on funkcionira. Od materijala su nam bili potrebni instant fotoaparat i papir za printanje. Djeci možete donijeti i pokazati kako izgledaju analogni i digitalni fotoaparati kako bi ih mogli vizualno usporediti. Nastale fotografije možete spremiti u fotoalbum ili ih staviti u okvir za fotografije te pokloniti nekome za uspomenu. Cilj ove aktivnosti je povezivanje sadržaja sa životnim situacijama, pa smo ovu zanimljivu tehnološku aktivnost pretvorili u veselo božićno fotografiranje. Dok djeci budete pokazivali kako Polaroid funkcionira, ne zaboravite koristiti i pojmove na engleskom. Na primjer, is this camera old or new? Is it easy to use? Take a photo, please. Say cheese. Smile.